U konačnici očekujemo vrlo skoro dobivanje građevinske dozvole. Nadamo se vrlo skoro i građevinskoj dozvoli. Očekujemo vrlo skoro izdavanje građevinske dozvole. Vrlo skoro i tako već mjesecima. Toliko dugo se najavljuje građevinska dozvola budućeg azila za nezbrinute životinje, koji se pak čeka već godinama. Iz gradske uprave sredinom lipnja stiglo je posljednje obećanje. Grad Dubrovnik nastavlja realizaciju projekta gradnje azila za nezbrinute životinje, čijom izgradnjom će se osigurati kapacitet dostatan za smještaj 308 pasa i 45 mačaka. Građevinska dozvola je pred izdavanjem i očekuje se do kraja lipnja, a cilj je da radovi na izgradnji započnu do kraja godine. Ipak ni u lipnju od građevinske dozvole nema ništa. Od naloga Državnog inspektorata sanitatu prošla su 2 tjedna, pa su iz gradske uprave objavili izvješće o učinjenom na području Žarkovice. Nabrojali su kako su svi psi evidentirani, osigurana je hrana i novi boksevi, no o građevinskoj dozvoli nema niti riječi. Nema riječi niti o azilu, kojeg aktualni dubrovački gradonačelnik najavljuje od prvog mandata. Sve kako bi životni vijek Žarkovice produžili za idućih godinu dana, dokad se nadamo da ćemo uspjeti kupiti zemljište i početi sa izgradnjom novog azila za životinje. Ponavljam, problem azila za životinje, odnosno same lokacije, je jedini problem zato što većina ljudi ne želi taj azil u blizini svojih obiteljskih kuća. Ja sam obećao da ćemo izgraditi azil, mislio sam da ćemo ga uistinu izgraditi brže nego što će se to dogoditi, ali će se on u konačnici izgraditi u vrijeme mog mandata. Za manje od 6 mjeseci azil može biti izgrađen. Rokovi su se pomjerali, no modus operandi ostao je isti. Od trenutka početka radova do trenutka završetka radova realno je očekivati rok od godinu dana, ne više od toga. Ja vjerujem da sve skupa može biti gotovo do kraja 2019. godine. Glavni projekt bi trebao biti gotov negdje početkom 10. mjeseca, nakon toga ide proces javne nabave i sama gradnja. Ja se uistinu nadam da će u ovoj godini početi sama gradnja. Ja se nadam da će on biti gotov do kraja moga mandata. To je moja velika želja. Sa hoćemo li ispuniti, ja se nadam da hoćemo. U oči prošlogodišnjih izbora iz gradske uprave tvrdili su kako građevinska dozvola samo što nije, a uz predizbornu kampanju nastavilo se s obećanjima. Pa činjenica dakle da sve uzima svoje vrijeme. Ja bih volio da sam to objavio prije 2 godine pa bi danas otvorio vjerovatno azil. Međutim, to nije tako bilo. U 10. mjesecu započinjemo sa onim ključnim, a to je izgradnja dugo željenog projekta, izgradnja azila za nezbrinute životinje. U sljedećih nekoliko mjeseci građevinska dozvola očekuje se i stiže vrlo skoro. Dakle, azil u postupku ishođenja dozvole. U konačnici očekujemo vrlo skoro dobivanje građevinske dozvole. I onda očekujemo da bi u idućem tjednu upravni odjel za izdavanje građevinskih dozvola trebao početi sa obradom ponovno tog predmeta. Nadamo se vrlo skoro i građevinskoj dozvoli. Da vjerujem da ćemo vrlo skoro ishodovati građevinsku dozvolu, onda se nadam da će vrlo skoro krenuti natječaj da se možemo za to prijaviti. Očekujemo vrlo skoro izdavanje građevinske dozvole. Građevinska dozvola tako je prema svemu sudeći i dalje na dugom štapu, pa ni novi azil neće tako skoro. Dodajmo i kako smo upit na ovu temu gradskoj upravi poslali prije nekoliko dana, no do zaključenja ovog priloga odgovor nismo zaprimili.